Na današnji dan poljoprivredna proizvodnja u Šasu je krenula u velike berbe. Završili smo sadnje potpuno na otvorenim poljima. Ono što smo isprojektovali za ovu godinu da idemo u 3 do 4 različita termina sadnje istih kultura kako bi dobili stabilnost u snabdevanju i dugotrajnost u isporuci poljoprivrednih proizvoda ka našim maloprodajnim objektima. Tako da posljednje što smo uradili to je sadnja krastavca i semena kojeg planiramo berbu do kraja ove godine. Znači prošle godine smo testirali i shvatili da možemo do 15.12. imati krastavac u zaštićenom prostoru. Zasad mandarina je podignut pre godinu dana na 8 hektara. Imamo 7600 sadnica. Kao što vidite, nakon godinu dana on je još u fazi formiranja stabla. Normalno prvi rod očekujemo za 2 do 3 godine, ali rod pravi će biti za 6 godina. Mandarines je prvi višegodišnji zasad. Nakon toga smo krenuli sa divljim šipkom kao vetrozaštitnim pojasom oko ograda, da iskoristimo i taj prostor. Naš plan za ovu godinu je negdje oko 2100 tona proizvoda, gdje smo već u ovom periodu do sada ostvarili negdje oko 350 tona i taj dio je u dijelu zimskih salata, znači blitve, dio porog luka koji je išao i u proljetnu sadnju gdje smo pošli na glavne kulture koje su na nekih 3 do 6 mjeseci zasada. To su paradajz, krastavac, paprika, blitva, tikvica na otvorenom, patliđan na otvorenom, krompir također, mini lubenica mokambo i pipun. I negdje do kraja godine znači očekujemo da ispunimo zaista taj plan, bez obzira na neke vremenske nepogode koje su nas pratile, ne samo nas, nego sve ljude koji se bave ovom branšom tokom aprila mjeseca. Tako da u svo to angažovanje i sav trud i borba sa vremenom uspjeli smo da planove koje smo zacrtali i da za sad ispratimo zaista u jednom kvalitetnom dijelu. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam kao menadžer marketa danas u timu sa svojim dragim kolegama gdje mogu prisustvovati na jednoj proizvodnji koju direktno plasiramo našem tržištu. Jako sam ponosna na brend koji predstavljamo, brend Naša bašta, koji nas vraća u djetinjstvo, koji kvalitetom i ukusom vraća na onaj period kada smo kao djeca uživali u plodovima naših bašta koje su nam priređivali naši roditelji, naše bake. I tim smo postigli jedan veliki rezultat da naši kupci prepoznaju naše artikle u našim marketima, da su zadovoljni, da traže proizvode koji se plasiraju direktno sa naših polja. Cilj nam je da kvalitetom prikažemo našem tržištu da je u prodaji nešto što nijedna druga kompanija na tržištu ne može da ponudi. Najveću pažnju ove godine smo u stvari obratili na automatizacije, kako plasteničke i upravljanje preko meteorološke stanice sa bočnim zidovima, automatikom znači za sistema za navodnjavanje, tako i o automatizaciji sadnji. Ono čega smo se plašili od samog starta to je bila radna snaga. Znači nedovoljan broj sezonske radne snage za berbe. Kupili smo recimo sadilice za rasad i umjesto 25 radnika koji su sadili do sada rasad pipuna, lubenice, patliđana na otvorenom polju, to rade 2 izvršioca, traktorista i još 1 radnik. I moram reći da se ta investicija vraća u jednoj godini. U jednoj godini
Zatim bankerica. Shvatili smo da ovde vrlo često kada padaju kiše, padne velika količina kiše za mali vremenski period. Znači, uložili smo 11.000 evra u bankericu kako bi izdigli zemljište i kako bi ta voda ostala u kanalima između bankova, a da ne dodiruje naš usev koji se oštećuje ako je u ravnom delu.